Poštovani predstavnici iz različitih ministarstva, predstavnik Instituta za vanjsku trgovinu u Šangaju, poštovana zamjenica gradonačelnika gospođo Pavčići u Kičeviću, poštovani rektor Sveučilišta u Zagrebu dr. Gospodin Piriš, dame i gospodo, prijatelji, dobrovečer. Danas je dan obilježavanja uspostavljanja diplomatskih odnosa između Narodne Republike Kine i Republike Hrvatske. Danas su predsjednik Narodne Republike Kine, njegova ekscelencija gospodin Hu Jintao, i predsjednik Hrvatske, premijer Narodne Republike Kine i Hrvatske, i predsjednik Sabora Hrvatske i predsjednik Svekineskog narodnog kongresa gospodin Wu Bangguo razmijenili čestitku povodom obilježavanja 20. obljetnice uspostavljanja diplomatskih odnosa i su zaključili su da bilateralni odnosi se uspješno i dobro razvija i da dalje ojačamo, da unapredimo bilateralne odnose u svim oblastima, uključujući i kulture. Otvaranje Konfucijeva instituta Sveučilišta u Zagrebu je jedan od važnijih aktivnosti obilježavanja 20. obljetnice uspostavljanja diplomatskih odnosa i baš u danas dan obilježavanja. Uspostavljanje Konfucijeva instituta je i važan događaj u povijesti bilateralnih odnosa naše dvije zemlje. U ovom radosnom trenutku dozvolite mi da izražavam najtoplije čestitke otvaranju Konfucijeva instituta Sveučilišta u Zagrebu, da je srdačnu zahvalnost Ministarstvu znanosti, obrazovanja i športa, Ministarstvu vanjskih poslova, Ministarstvu kulture, Sveučilištu u Zagrebu, Institutu za vanjsku trgovinu u Šangaju za njihov trud i nabore u osnivanju ovog instituta. Konfucije nije samo jedan veliki filozof i nastavnik u razdoblju Čunčua i osnivač samog konfucijanstva, nego je i predstavnik kineske tradicionalne kulture. Do sad je već uspostavljen više od 350 konfucijevih instituta u više od 100 zemalja i regiona na svijetu. Kao glasnik kineske kulture, Konfucijev institut igra važnu ulogu mosta i veze za promovisanje kineskog jezika u inozemstvu, jačanje kulturnih razmjena i produbljivanje prijateljstva i međusobna upoznavanja Kine sa inozemstvom. Posljednjih godina bilateralni odnosi Kine i Hrvatske se brzo i uspješno razvijaju. Rezultati uzajamno korisnih suradnja u svim područjima su plodonosni, pogotovo u području kulturne razmjene. Sve više Hrvata imaju želju da više upoznava sa kineskom kulturom. U svijetu je sve veći interes za učenje kineskog jezika. Institut za vanjsku trgovinu u Šangaju je u suradnji sa Sveučilištem u Zagrebu uspostavio prvi Konfucijev institut u Hrvatskoj, koji bi sigurno još bolje zadovolio potrebu naroda dvije zemlje da se bolje upoznavaju i međusobnog učenja, što bi se ovaj događaj zapisao u povijesti kulturnih razmjena između naše dvije zemlje. Uvjeren sam uz nabore i suradnju svih relevantnih strana, Konfucijev institut će uspješno funkcionirati i da uspostavi zlatan most za promidžbu kineskog jezika i kulture. Iskreno se nadam da će institut kroz neiscrpljene inovacije pronaći nastavni modalitet koji odgovara hrvatskom društvu. Iskreno se nadam da će institut bude centar za kinesku kulturu i studiju sinologije, da obučava više i više mladih generacija koji znaju Kinu i vole kinesku kulturu, a time neprekidno daje nove impulse prijateljstvu i budućoj saradnji između naše dvije zemlje. Naravno, isto se nadam da kada sljedeći put dođem ovdje, da mi neko mi prevodi iz vaše strane, da bude student instituta. Hrvatska
Veleposlanstvo Narodne Republike Kine u Republici Hrvatskoj je spremno i ja lično dalje pružati podršku razvoju Konfucijevog instituta i na kraju svega želim njemu uspješan rad. Hvala vam.